prostor. Prostor je stvarnost u kojoj živimo i kojom se krećemo. Svatko od nas voli imati prostora za sebe, ali postoje ljudi koji ne poštuju tuđi prostor. Primjerice, kada na blagajni čekate svoj red, a osoba iza vas nagurava kolicima. To treba prestati. Iritantno je. Poštujte svoj, ali i tuđi prostor. Ne, ozbiljno, treba stati s tim. Čekajte svoj red. Prostor doživljavamo kroz 3 dimenzije: širinu, dužinu i visinu. Ali poznajemo i 4. dimenziju, vrijeme. U likovnoj umjetnosti poznajemo 2 vrste prostora: stvarni prostor koji vežemo uz skulpturu i građevinu, te iluzorni privid prostora koji vežemo uz dvodimenzionalnu umjetnost crteža, slike i grafike. U kiparstvu poznajemo nekoliko tipova odnosa prostora i mase. Za više o tome pogledajte naš video o volumenu. U arhitekturi prostor dijelimo na vanjski i unutrašnji, to jest na eksterijer i na interijer. Ova 2 prostora povezujemo otvorima poput vrata i prozora. Prostor vezan uz skulpturu i građevinu prilično je jednostavan za shvatiti, ali privid prostora na plohi, kao u slikarstvu, ipak je malo kompliciraniji, pa ćemo se više posvetiti njemu. Prikazivanje iluzije prostora na slici nazivamo perspektivom. Pomoću perspektive mi na slici stvaramo privid onoga što je u stvarnosti dalje ili bliže, veće ili manje. Umjetnici su se kroz povijest služili raznim perspektivama, a svaka od njih je karakteristična za određeno povijesno razdoblje. Tako poznajemo 7 različitih perspektiva. To su semantička ili ikonološka perspektiva, vertikalna perspektiva, obrnuta perspektiva, linearna ili geometrijska perspektiva, atmosferska ili zračna perspektiva, koloristička perspektiva i poliperspektiva. Kada govorimo o ovim perspektivama, imajte na umu da likovna umjetnost ne mora doslovno kopirati svijet koji nas okružuje. Tu nema ispravnog i pogrešnog. I zato nemojte misliti da je perspektiva koju mi danas koristimo jedina ispravna. Idemo sada redom vidjeti svaku od naših 7 perspektiva. Semantička ili ikonološka perspektiva. Ovu perspektivu nazivamo još i hijerarhijskom, zato što prema njoj veličina nekog lika na slici ovisi o njegovom društvenom položaju ili važnosti. Drugim riječima, veličina lika neće ovisiti o tome nalazi li se on nama bliže ili dalje u stvarnom prostoru, nego će, ako je važan, biti velik neovisno o tome gdje stoji u prostoru. Ovu perspektivu nalazimo već u dječjim crtežima na kojima su roditelji, najčešće majka, nacrtani puno veći od ostalih upravo zbog emotivne važnosti koju imaju za dijete. Ovo nazivamo emocionalnim realizmom. Semantička perspektiva jedna je od najstarijih u povijesti. Nalazimo ju u umjetnosti Egipta, kao na ovom primjeru Narmerove palete. Pogledajte veličinu faraona u odnosu na sve ostale likove. Semantička perspektiva je bila popularna i kasnije, u 14. i 15. stoljeću kršćanske umjetnosti u Europi. Na ovom primjeru vidimo Bogorodicu s djetetom u naručju, a dolje kod njenih nogu nalazi se mali donator. To nije donator organa, nego osoba koja je platila izradu ove slike. Na drugom primjeru vidimo takozvanu Bogorodicu zaštitnicu. Ovdje možemo prepoznati 3 reda veličina i to po hijerarhiji. Najveća je Bogorodica s djetetom. Dvostruko manji su anđeli koji pridržavaju plašt. A još manji su ljudi koje Bogorodica štiti ispod tog plašta. Vertikalna perspektiva. Prema vertikalnoj perspektivi, ono što je u stvarnosti jedno iza drugoga, na slici se prikazuje kao jedno iznad drugoga. Drugim riječima, ono što se u stvarnosti niže kroz planove, prvi, drugi, treći plan, na slici je prikazano plošno. Ako ste pogledali naš video o plohi, onda znate da je ovo pravi primjer poštivanja plohe. Vertikalna perspektiva prikazuje prostor kao da je sravnjen sa zemljom, to jest plohom papira ili platna. Ova perspektiva je također karakteristična za dječji crtež. Pogledajte kako su likovi i posuđe na stolu poredani jedni iznad drugih. Na ovom drugom primjeru vidimo kako se kuće i drveća također nižu vertikalno. Što se tiče povijesti umjetnosti, vertikalnu perspektivu također nalazimo u Egiptu. Obrnuta perspektiva. Obrnutu perspektivu nalazimo u europskoj umjetnosti 13. i 14. stoljeća. To je razdoblje gotike. Ovo je trenutak u povijesti kada se kod čovjeka ponovno počinje buditi interes za ovozemaljski fizički svijet u odnosu na zagrobni duhovni svijet. Čovjek tako počinje primjećivati određene deformacije i skraćenja koja se događaju kada gledamo svijet oko sebe. Ali tada još nije imao znanje kako to prikazati na slici. Kada gledamo oko sebe, ono što nam je bliže izgledati će veće, a ono dalje manje. Obrnuta perspektiva je obrnuto od toga, zato ju tako i nazivamo. Prema njoj će ono nama bliže biti manje, a ono dalje veće. Ovo je najbolje vidljivo
kod kvadratičnih oblika poput stola ili građevine. A evo nekoliko primjera iz gotičke umjetnosti. Obrnutu perspektivu također ponekad možemo vidjeti u dječjim crtežima poput ovoga. Imajte na umu da obrnuta perspektiva u gotici nije bila neko sustavno pisano pravilo. Ona je više odraz nespretnosti u pokušaju prikazivanja skraćenja u prostoru. Linearna ili geometrijska perspektiva. Ovo je perspektiva koja je nastala nakon obrnute i to u 15. stoljeću u Europi. Bilo je to razdoblje renesanse. Geometrijska perspektiva je omogućila čovjeku da prikaže iluziju skraćenja prostora na plohi i to onako kako prostor doživljavamo kada gledamo svijet oko nas. Za razliku od obrnute, geometrijska perspektiva ima svoja pravila. Njena konstrukcija se sastoji od dijagonalnih linija koje se spajaju u točki koju nazivamo očištem, zato što ona označava visinu naših očiju, to jest kut iz kojega gledamo neki prizor. Kroz očište povlačimo horizontalnu liniju koja predstavlja horizont, prividnu liniju spajanja neba i zemlje. Unutar ove konstrukcije možemo lako prikazati skraćenje nekog objekta ili udaljavanje prostornih planova. Točka očišta ne mora nužno biti u središtu. Evo kako to izgleda kada ju pomaknemo u stranu. Za nas danas ovaj učinak je vrlo jednostavan i logičan. Ono što nam je bliže čini nam se veće, ono dalje manje. Uzmimo u obzir kako oblici nisu zapravo veći ili manji. Te veličine su iluzija koja nastaje zbog načina kako zakrivljeno ljudsko oko funkcionira. Evo nekoliko renesansnih primjera prikaza dubine prostora pomoću geometrijske perspektive. Atmosferska ili zračna perspektiva. Ova perspektiva također pripada renesansi. Leonardo da Vinci je među prvima koju je koristio i o njoj pisao. Naziva se atmosferskom ili zračnom zato što gustoća zraka utječe na jasnoću i oštrinu planova ovisno o tome koliko su oni udaljeni od nas. Nešto slično se događa kada fotografiramo neku osobu ili objekt. Možemo objektiv fokusirati na ono bitno što će biti izoštreno, dok će pozadina biti zamućena jer je izvan fokusa. Tako i u atmosferskoj perspektivi. Ono što je bliže bit će izoštrenije i jasnije, a ono dalje zamagljenije. Tonovi boja se također mogu promijeniti. U prednjem planu će biti intenzivniji, a u daljini bljeđi i modriji. Postupak zamućivanja kontura Leonardo da Vinci je nazivao sfumatom, što znači magličasto, zamagljeno, obavijeno parom. Primjenu možemo vidjeti na Da Vincijevim slikama poput Mona Lise i Bogorodice sa Svetom Anom. Obratite pažnju na pejzažnu pozadinu. Atmosferska perspektiva je zapravo nadopuna geometrijskoj. Tako se stražnji planovi postupno smanjuju, ali zbog atmosferske perspektive postaju modriji i gube jasnoću. Koloristička perspektiva. Kao što sami naziv kaže, ova perspektiva se zasniva na bojama. Toplije boje poput žute, crvene i narančaste više dolaze do izražaja. Agresivnije su i naše oko ih primjećuje u odnosu na hladne boje poput plave, zelene i ljubičaste. Stoga se u kolorističkoj perspektivi prednji planovi bojaju toplijim, a udaljeniji hladnijim bojama. Početke kolorističke perspektive smo mogli vidjeti u prethodnoj atmosferskoj, no koloristička perspektiva se najviše koristi u umjetnosti 19. i 20. stoljeća. Kao primjer, pogledajmo sliku francuskog slikara Maurisa Vaminke. Uzmemo li uzorak svakog plana, dobit ćemo ljestvicu boja od toplih u prednjem do hladnih u stražnjem planu. Poliperspektiva. Poli znači više, pa se poliperspektiva odnosi na više kutova iz kojih gledamo neki oblik u prostoru. Ova perspektiva je jedna od najstarijih i nalazimo ju u umjetnosti Egipta. Ako ste ikad imali dojam da vam egipatski likovi izgledaju čudno, ovo je vjerojatno jedan od glavnih razloga. Ljudsko tijelo je istovremeno bilo prikazano frontalno i bočno, iz profila. Lice je okrenuto bočno, ali oko je frontalno. Ramena su frontalno, ali stopala su bočno. Iako spada među najstarije perspektive, poliperspektivu smo ostavili za kraj zato što je ona karakteristična i za umjetnost 20. stoljeća, kada su ju koristili kubisti poput Pabla Picassa. Na njegovoj slici Gospođice iz Avignona ove čudne ženske likove istovremeno vidimo sa više strana. Žena lijevo je prikazana u profilu, ali oko je frontalno. Ženu dolje desno vidimo s leđa, ali je lice okrenuto prema nama. To je to. To su perspektive u likovnoj umjetnosti. Ovo je malo duži video, ali smo prošli sve što trebamo znati. Nadam se da sam vam uspio ovo pojednostaviti i da vam je bilo koliko toliko razumljivo. Kao i uvijek, ako vas zanimaju teme iz likovne umjetnosti i dizajna, pogledajte naše druge videe. Sa perspektivom završavamo našu lekciju o likovnim elementima. Sljedeći na redu su kompozicijski elementi. Toliko od mene za sada. Vidimo se. Ne aviona, nego Avignona. Avignon je grad. Sad kad snimimo to sve crne tablice. U kiparstvu poznajemo nekoliko tipova odnosa prostora prostora i koliko neki Francuz. French boy, prostora i.
Geometrijska perspektiva je omogućila čovjeku... Ode mi glas! Kako zakrivljeno... Vidim da će ovo biti nešto, da će ovo ću štekat. Evo nekoliko... Evo nekoliko. Joj.